Mislim da nisam siguran da vam želim reći gdje ovo mjesto zapravo jest. Jer, nažalost, treba će nam još puno vremena da zbilja shvatimo jedan tako prost odnos kao što je sama priroda. U zemlji gdje je tragičan primjer kako su poslagani svi modeli pogrešnog razumijevanja razlika, bili smo oduševljeni što se kreiralo nešto posebno i bilo dovoljno pametno da opstane daleko od institucije. Da živi i razvija se u ogradi rata. Naši ciljevi bili su jasni. Otkriti bezbroj priča koje oni znaju, a ne mogu reći. Nije baš se za zajebavati. Neki ne znaju ni da postoje. Neki su ih vidjeli. A neki znaju i gdje su.